Broj 10. Pravi život na ulicama Kambodže. Kambodža mirno počiva u srcu jugoistočne Azije, graniči s Tajlandom, Laosom i Vjetnamom. Kompaktna zemlja s oko 17,3 milijuna ljudi prostire se na nešto više od 180.000 četvornih kilometara, teritorij otprilike veličine savezne države Oklahoma u Sjedinjenim državama. Njezin glavni grad, Phnom Penh, leži na ušću rijeka Mekong i Tonle Sap i ostaje središte politike, kulture i gospodarstva zemlje. Gospodarstvo raste zdravim tempom. U 2024. godini bruto domaći proizvod Kambodže dosegao je 46,35 milijardi dolara, dok je dohodak po glavi stanovnika porastao na 2627 dolara, iako i dalje predstavlja samo 2,5% prosječnog dohotka građanina SAD-a. Ove brojke objašnjavaju mnogo toga što vidite na ulicama. Život na ulici je sirov, raznolik i intenzivno ljudski. U najprometnijim kutovima ulični izvođači i osobe s invaliditetom pjevaju u mikrofone i kutije od stiropora kako bi skupljali napojnice. Mali bendovi sviraju bubnjeve i gitare odmah pored štandova s hranom. A kad sunce zađe, pale se neonska svjetla. Četvrti noćnog života pune se barova, glazbe i tržnica na otvorenom koje prodaju odjeću, šešire, suvenire i rukotvorine. Novac ovdje funkcionira drugačije. Mnogi bankomati isplaćuju i američke dolare i kambodžanski rijel, a jelovnici u dolarima su sasvim normalni. Pića mogu biti iznenađujuće jeftina, pivo za dolar ili čak 75 centi. Jedan od razloga zašto gotovo 6 milijuna turista svake godine posjeti zemlju. U područjima noćnog života, dugi redovi hostesa sjede ispred barova čekajući da piju s gostima. Boca u nekim objektima može koštati oko 5 dolara, a pozivanje nekoga da sjedne obično znači i plaćanje pića. Posjetitelji, posebno oni koji putuju sami, trebali bi biti oprezni u tim područjima, posebno uz obalne četvrti gdje se džeparoši i nametljivi prodavači mogu pojaviti ni od kuda. Samo nekoliko minuta od ovih zabavnih zona život se potpuno mijenja. Vidjet ćete ljude kako čekaju vlak ili gomile nagurane u stočne vagone koji se koriste za prijevoz desetaka ljudi koji stoje rame uz rame s torbama i kupnjom koje vise s kuka sa strane. Prometne gužve su također česte, posebno u blizini tvornica ili škola tijekom špice. A vi odakle gledate? Iz 195 zemalja svijeta recite nam u komentarima. Broj 9. Ljepota kambodžanskih žena. Kambodžanske žene posjeduju ljepotu koja je istovremeno nježna i upečatljiva, iskovanu stoljećima kulture i tropskog sunca. Njihove crte lica često uključuju tople, zlatne tonove kože, nježne crte lica i dugu, prirodno tamnu kosu. Postoji tiho samopouzdanje u načinu na koji se mnoge žene kreću i govore, mješavina tradicije i modernosti koja se čini jedinstveno kambodžanskom. Tradicionalna odjeća i dalje igra veliku ulogu u načinu na koji se izražava kambodžanska ljepota. Sampot, klasična omotana suknja u zemlji, izrađena je od bogate svile i ukrašenih uzoraka, veže se u struku i često se kombinira s uskom bluzom. Ali vidjet ćete i kambodžanske žene u trapericama, suknjama, košuljama i elegantnoj uredskoj odjeći za posao ili u smjelijim odjevnim kombinacijama za večernji izlazak. Možda ništa bolje ne pokazuje koliko se žene dive u Kambodži od jednog od najneočekivanijih događaja u zemlji, ženskog natjecanja u nošenju u Phnom Penhu. Zamislite samo ovo. Je li i jedan muškarac ikada sanjao o tome da nosi svoju partnericu 8 sati zaredom? Zvuči kao recept za ozljedu leđa, zar ne? Pa, 2024. godine Kambodža je dala sve od sebe. Ukupno 245 muževa, dečki, sinova i braće pridružilo se izazovu na Međunarodni dan žena, podižući i noseći najvažnije žene u svojim životima, majke, supruge, djevojke ili sestre. Pravila su bila jednostavna, sve dok je ne ispustite, i dalje ste u natjecanju. Bio je to omaž ulozi žena u kambodžanskom životu, obavijen svečanom atmosferom s nekim vrlo ozbiljnim nagradama u igri. Automobilima, motociklima i novcem. Prvak je bio muškarac iz Kampota koji je nosio svoju suprugu 8 sati i 20 minuta, čak se moleći svom pokojnom ocu za snagu. Cijeli događaj ušao je u Guinnessovu knjigu rekorda za najviše parova koji su istovremeno sudjelovali. Ali iza te topline i slavlja krije se složenija stvarnost. U ruralnim pokrajinama poput Kampong Chama i Prey Venga siromaštvo i dalje diktira sudbinu.
Obitelji si često ne mogu priuštiti vjenčani miraz ili raskošne ceremonije, pa su brakovi jednostavni, domaći obrok, nekoliko darova i blagoslov starijih. Za strance, ta jednostavnost učinila je Kambodžu neočekivanom destinacijom za pronalazak ljubavi s ograničenim budžetom. U posljednjem desetljeću stotine muškaraca, posebno iz Kine, Južne Koreje i Sjedinjenih Država, oženili su se kambodžanskim ženama putem posrednika ili društvenih aplikacija, privučeni njihovom reputacijom odanosti, gracioznosti i snažnih obiteljskih vrijednosti. Ostavite broj 9 u komentarima ako želite doživjeti ljubavnu priču s kambodžanskom ženom. Samo jedna, imajte na umu, ne mnogo. Kada padne noć u Phnom Penhu, grad otkriva drugu stranu. Dnevni ritam tržnica, redovnika i motocikala blijedi, zamijenjen nečim tamnijim. Neonska svjetla trepere uskim ulicama, nijansirajući vlažni zrak u ružičasto i plavo. Muškarci ulaze i izlaze iz slabo osvjetljenih barova gdje glazba nikad ne prestaje. Pivo je jeftino, manje od $1 po limenci. Unutar barova čeka red žena. Prvo ne naručujete piće, birate nekoga tko će vas poslužiti. To zovu odabir konobara. Jedna po jedna, žene se smiješe, lagano klimaju glavom i čekaju. Nakon što je odaberete, žena sjeda pokraj vas, otvara vam bocu i drži vam čašu punom do kraja večeri. U uličicama neonski znakovi oglašavaju masaže i karaoke, iako svi znaju da nije svaka soba za pjevanje. Broj 8. Skrivene sirotinjske četvrti Phnom Penha. Samo nekoliko kilometara od blistave horizonta Phnom Penha leži drugi svijet, onaj koji se rijetko pojavljuje na kartama. Uz tamne, smećem posute vode kanala Boeung Trabek, oko 400 obitelji živi u kolibama izgrađenim od limenki, cerada i otpadnog drva, svega što bi moglo odbiti kišu. Njihovi domovi ljuljaju se na stupovima iznad kanalizacije, gdje se bosonoga djeca jure kroz blato i smeće kao da je to najobičnije igralište na svijetu. Ova skrivena zajednica nema ulične brojeve, nema električnu mrežu i nema pravne adrese. Većina stanovnika ne posjeduje vlasničke listove, što znači da bi jedna vladina naredba mogla preko noći izbrisati njihove domove. Povijest sirotinjske četvrti datira iz 1970-ih, kada su crveni kmeri ukinuli privatno vlasništvo i ispraznili gradove. Kada su se preživjeli vratili, nitko nije imao papire. Najsiromašniji su gradili skloništa uz jarke i kanale, formirajući ono što će na kraju postati nevidljive sirotinjske četvrti Phnom Penha. Svake kišne sezone kanal se prelije, pretvarajući sirotinjsku četvrt u jezero smeđe, smrdljive vode. Čaša soka od šećerne trske košta oko 3000 rijela, manje od $1, a većina obitelji preživljava s manje od $5 dnevno, dijeleći to između riže, školskih troškova i lijekova. Gotovo 70% djece mlađe od 5 godina pokazuje znakove kronične pothranjenosti. Nema klinika, policijskih patrola, ulične rasvjete. Obiteljsko nasilje također je prisutno. Kambodža je službeno prijavila 139 slučajeva u 2024. godini, ali socijalni radnici vjeruju da je pravi broj mnogostruko veći. Žrtve rijetko progovaraju, jer prijavljivanje znači privlačenje pozornosti, a pažnja može značiti deložaciju. Do 2025. godine manje od 30% djece starije od 10 godina još uvijek je pohađalo školu. Većina je napustila školu kako bi skupljala boce i limenke, mijenjajući svoju budućnost za nekoliko novčića. Ipak, stanovnici ostaju. Ne izborom, već proračunom. Sokhom, majka dvoje djece koja ovdje živi više od desetljeća, sažima to. Prljavo je i puno opasnosti, ali barem smo blizu škola i bolnica. Ako odemo, gubimo sve. Kad nemaju kamo drugdje otići, najsiromašniji se okreću jedinoj zemlji koju nitko ne osporava – zemlji mrtvih. Oko 10 km od centra grada nalazi se groblje Smor San, dom oko 130 obitelji koje su izgradile skloništa među grobovima. Ovdje živi više od 500 ljudi. Nadgrobni spomenici nižu se uz zidove kuhinja, odjeća visi preko kripti, a djeca se bez straha igraju među mrtvima. U blizini ima struje, tekuće vode i tržnice. Iz svojih domova među grobovima stanovnici mogu vidjeti siluetu nebodera s druge strane rijeke, tako blizu, a opet tako nedostižni. Kontrast je toliko oštar da boli gledati. Broj 7. Kambodžanske autonomne zone. Izgovorite riječ prijevara u jugoistočnoj Aziji i mnogi će odmah pomisliti na Kambodžu.
Na kambodžanskoj granici, posebno oko gradova poput Baveta i nekoliko posebnih ekonomskih zona, postoji potpuno drugačiji svijet koji malo nalikuje ostatku zemlje. Ove granične enklave djeluju kao neovisne mikrodržave koje pokreću novac od kockanja, dugovi i organizirani kriminal. Prvo što posjetitelji vide kada pređu kontrolnu točku je niz masivnih zgrada zatvorenih iza bodljikave žice, čuvanih ulaza i tornjeva bez prozora. To su kambodžanske autonomne zone, područja kojima ne upravljaju lokalne zajednice, već tajkuni i mreže povezane s kineskim kriminalnim skupinama. Kasina dominiraju horizontom, ali iza tih neonskih znakova nalaze se pozivni centri, sobe za prijevare s kriptovalutama i centri za pranje novca skriveni na gornjim katovima. Vozači koji dugo rade na granici opisuju dvije glavne funkcije. Prvo, u njima se provode masovne telefonske i online prijevare usmjerene na žrtve diljem Azije. Zgrade u blizini granice sadrže sustave koji omogućuju operaterima korištenje stranih telefonskih brojeva kako bi njihovi pozivi izgledali lokalno. Drugo, drže dužnike kockanja. Što je kat viši, to je dug veći. Ovo nisu otmice, to su kockari koji su puno izgubili i pokušali pobjeći. Ako ih osiguranje uhvati, vraćaju ih unutra dok ne plate. Tu su i ljudi namamljeni obećanjima o dobro plaćenim poslovima koji na kraju budu prodani drugim odmaralištima i prisiljeni raditi pod prijetnjom. Čim se telefon spoji na lokalnu SIM karticu, lažne reklame odmah preplave ekran. Ispred kasina vidjet ćete kockare kako sjede sa svojim koferima, potrošili su svoju ušteđevinu i ne mogu si priuštiti povratno putovanje, nadajući se najboljem, pogotovo jer većina kasina svaki sat dijeli žeton za kockanje od $10 kako bi igrači ostali angažirani. Ova područja se reklamiraju kao ekonomski motori. U stvarnosti su samo održivi kriminalni ekosustavi, dijelom grad kasina, dijelom tvornica digitalnih prijevara, dijelom zatvor za dužnike. Turisti ih rijetko vide, većina ljudi čak ni ne zna da postoje, ali jednom unutra postaje sasvim jasno da je ovo najmračniji kutak modernog kambodžanskog gospodarstva. Broj 6. Najneobičniji načini kretanja po Kambodži. Ako postoji jedna zemlja u kojoj teška vremena potiču bezgraničnu kreativnost, Kambodža je snažan kandidat. Ništa to bolje ne ilustrira od bambusovog vlaka, poznatog norija. Kada su francuske željezničke pruge propale nakon godina sukoba, lokalno stanovništvo nije htjelo dopustiti da kilometri zahrđalih tračnica propadnu. Izgradili su vlastiti domaći vlak, platformu od bambusa i drva opremljenu rezervnim dijelovima vojnih vozila. U ranim danima, prije nego što su dodani motori, ljudi su gurali nori po tračnicama dugim motkama, klizeći 20 do 30 km kao da veslaju divovskim splavom po suhom. Kasnije su ga mali motori pretvorili u pristupačan dnevni način prijevoza koji je koštao oko 50 centi po putovanju. Danas nori prvenstveno privlači turiste koji vole tu kaotičnu, izmišljenu energiju. Izađite iz zračne luke i prvo što ćete vidjeti su dugi redovi tuk-tukova na 3 kotača koji čekaju poput malih šarenih kabrioleta. Vozači se provlače kroz promet s iznenađujućom vještinom, iako im je maksimalna brzina samo oko 50 km/h. Svaki tuk-tuk prevozi 3 do 5 putnika, ali budite upozoreni, mnogi vozači traže $5 po kilometru, što je oko $8 po mili, znatno više od onoga što plaćaju lokalci. Stvarna cijena je oko $1 po kilometru, stoga se ne bojte cjenkati. Neki tuk-tukovi čak postavljaju divovske zvučnike i puštaju remix glazbu ulicama, pretvarajući se u mini mobilne diskoteke. Vidjet ćete i motodope, mototaksije koji se provlače kroz prostore u koje nijedan automobil ne bi stao i duge drvene brodove na Tonle Sapu koji funkcioniraju kao plutajući autobusi. Sve u svemu, prijevoz ovdje djeluje improvizirano, pomalo kaotično i apsolutno nezaboravno. Vrsta energije koja Kambodžu čini uistinu jedinstvenim iskustvom. Broj 5. Najšokantnija ulična hrana. Kambodžanska gastronomska scena je prava vrtuljka osmišljena za hrabre putnike. Obično počinje s prženim tarantulama. Lovci iskapaju pauke iz svojih rupa u šumama u blizini kamponga. Začinjavaju ih češnjakom i solju te prže dok noge ne postanu hrskave, a trbuh ne eksplodira. Neki prodavači dodaju čili za dodatnu ljutinu. Većina početnika počinje za grizom u nogu, ali pravi udarac dolazi od debelog trbuha. Jedan zalogaj šalje topli nadjev koji eksplodira u ustima s okusom, koji mnogi uspoređuju s prženim rakom.
orašasti i intenzivno ljut. Čitava sela poput Skuona preživljavaju od ove trgovine, uzgajajući pauke u zemljanim gnjezdima kako bi prehranili stalan tok znatiželjnih turista. Na tržnici Skuon prženi pauci prodaju se za oko 20 centi po komadu, dok u turističkim područjima lako postižu $1 po komadu. Ali ako su tarantule samo zagrijavanje, pravi test dolazi kada se približite prženim crvenim mravi s govedinom. Zamislite da se naginjete nad jarko crvenim tanjurom. Mravi još uvijek drže svoj oblik dok se drže tankih kriški govedine mirisnih limunskom travom, dumbirom i čilijem. Uzmete ga, zagrizete i čujete tiho hrskanje. A u ustima vam eksplodira blago kiseli okus iz želučane kiseline mrava. Neki putnici kažu da je najnevjerojatnije golicanje sićušnih nogica među njihovim zubima. Dakle, budite iskreni, da se ovo jelo upravo sada stavi pred vas, biste li ga jeli ili biste čekali da netko drugi prvi zagrize? Nakon što preživite taj krug, sve ostalo se čini gotovo utješnim. Amok, najomiljenije jelo u zemlji, stiže kao nagrada. Riječna riba pomiješana s kokosovim mlijekom, jajima, palminim šećerom i ribljim umakom, kombinirana s aromatičnom pastom zvanom krojung, napravljenom od kurkume, listova kafir limete i ljutike. Prodavači savijaju listove banane u male zdjelice, kuhaju smjesu na pari dok ne postigne konzistenciju nalik flanu i prelijevaju je trakicama lista limete. Jelo koje je čista kambodžanska tradicija u svakom zalogaju. Prošetajte li još malo, ulice će vas vratiti u divljinu s prženim kukcima. Škorpioni, cvirci, kornjaši i vodeni kukci prezentirani su u urednim redovima na ražnjićima, prženi dok ne postanu sjajni i hrskavi. Ako želite nešto manje ekstremno, tržnice nude svježe morske plodove po iznenađujuće niskim cijenama. Rak je oko $8 po kilogramu, a školjke za juhu oko $2 po kilogramu. Za osvježenje možete pojesti durian ili rambutan prije nego što se prepustite mirisu pečenih lignji, ražnjića kuhanih iznutrica i hrpa sušene ribe. Broj 4. Što nikada ne biste trebali učiniti u Kambodži. Ako ikada planirate posjetiti Kambodžu, imajte ovo na umu. Ovo je zemlja u kojoj poštovanje nije samo kulturno, već i duhovno pitanje. Nepažljiva gesta može govoriti više od 100 lijepih riječi. Počnite s glavom. U Kambodži se glava smatra najsvetijim dijelom tijela, sjedištem nečijeg duha. Dodirivanje nečije glave, čak i prijateljsko tapšanje ili razigrano čupanje kose, duboko je nepoštovanje. Samo roditelji i redovnici imaju tu privilegiju. Bez obzira koliko vam se dijete činilo slatkim, nikada mu ne dirajte glavu. Zatim tu je lijeva ruka, koja se u kmerskoj kulturi smatra nečistom i povezana je s prljavim zadacima. Ako nudite dar, novac ili posjetnicu, uvijek koristite desnu ruku ili obje ruke zajedno. Isto pravilo vrijedi i za pokazivanje. Nikada ne upirite prstom u nečije lice. Smatra se agresivnim i uvredljivim, gotovo kao započinjanje svađe. Stopala se smatraju najnižim i najprljavijim dijelom tijela. Ne pružajte noge prema budinim kipovima i nikada ne koristite stopalo za guranje vrata ili pomicanje predmeta. Za lokalno stanovništvo to je kao pljuvanje na nečije dostojanstvo, ali možda je najfascinantniji tabu nikada ne stanite na tuđu sjenu. Kambodžanci vjeruju da je sjena povezana s dušom. Stajanje na nju, čak i slučajno, znači oštetiti ili ne poštovati njihov duh. Sljedeći put kada se nađete na prepunoj tržnici pod suncem Phnom Penha, obratite pozornost gdje pada vaša sjena. Prilikom posjeta kraljevskoj palači, zapamtite da je kambodžanska monarhija poštovana. Bilo kakve šale ili neoprezni komentari o kraljevskoj obitelji nisu samo nepristojni. Oni predstavljaju stvarni rizik. Čak su i stranci kažnjeni ili uhićeni zbog nepoštovanja u javnosti. Oko 97% Kambodžanaca su budisti, a prema redovnicima se postupa s dubokim poštovanjem. Nikada ne dirajte redovnika, a žene im ne bi smjele ništa izravno davati. Ako sretnete redovnika u javnosti, nemojte hodati ispred njega. Kada izlazite iz hrama, nemojte okretati leđa budi. Polako se povucite unatrag kao znak poštovanja. I još nešto, čuvajte naklonost privatnom. Javno iskazivanje naklonosti i ljubljenje se ne odobrava, posebno u blizini hramova. Izbjegavajte otkrivanje odjeće na svetim mjestima, a ako ste muškarac, oduprite se porivu da flertujete sa ženama u javnosti.
Ono što bi drugdje moglo izgledati kao razigrano zadirkivanje, ovdje bi se moglo protumačiti kao uznemiravanje. Broj 3. Strast prema intravenskim infuzijama. Od svih neočekivanih stvari s kojima se putnici susreću u Kambodži, malo ih je toliko upečatljivih kao vidjeti nekoga kako vozi motocikl s aktivnom intravenskom infuzijom spojenom na ruku s torbom koja visi s bambusovog štapa privezanog za stražnje sjedalo. U mnogim ruralnim područjima ljudi čak napuštaju bolnicu s infuzijom još uvijek na mjestu, nastavljajući infuziju na cesti kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Mobilna terapija infuzijom na bolje ili na gore postala je uobičajeni dio svakodnevnog života. Vjerovanje iza ove prakse je jednostavno. Mnogi Kambodžanci uvjereni su da izravna infuzija u venu može izliječiti gotovo sve. Umor, vrućicu, dehidraciju ili čak ozbiljnija stanja. Ako liječnik napiše recept bez ponude intravenske infuzije, pacijenti mogu pretpostaviti da liječnik nije kvalificiran i nikada se ne vratiti. Ali medicinska znanost priča drugačiju priču. Prema zdravstvenim stručnjacima, većina tih tekućina nije ništa više od fiziološke otopine, korisne za hidrataciju, ali nesposobne za liječenje bolesti. Ovaj jaz između vjerovanja i stvarnosti stvorio je opasno tržište. Kada licencirani medicinski stručnjaci odbijaju davati nepotrebne infuzije, ljudi se okreću nelicenciranim praktičarima koji rade praktički bez nadzora. I tada stvari uzimaju ozbiljan obrat. Neregulirane injekcije i ponovna upotreba igala doprinijeli su velikim izbijanjima HIV-a u nekoliko zajednica. Jedan široko dokumentirani slučaj uključivao je nelicenciranog praktičara koji je ponovno koristio istu opremu na mnogim pacijentima, zarazivši brojne ljude i potom se suočivši s kaznenim prijavama. Za neke žrtve, infekcija je izravno povezana s tom jednom kućnom posjetom za koju su platili nekoliko dolara vjerujući da ih liječi. Broj 2. Najvažniji i neobični festivali Kambodže. Kambodžanski blagdanski kalendar mješavina je duboko svetog i divno bizarnog. Godina počinje s Kmerskom novom godinom kada sela prožimaju bojama. Obitelji čiste svoje domove, odjevaju jarke tradicionalne nošnje i pretvaraju prašnjave ceste u pozornice za glazbu, ples i igre bacanja cvijeća. Na nekoliko dana svakodnevni život staje dok cijela zemlja resetira svoj duhovni sat. Nekoliko mjeseci kasnije dolazi Pichum Ben. Tiha suprotnost cijelom tom slavlju. Prije zore, skromno odjevene mase ispunjavaju dvorišta pagoda noseći zdjele riže u čast svojih predaka. Zrak je ispunjen tamjanom podsjetnikom da je kambodžanska duhovnost jednako sjećanje koliko i slavlje. Zatim se raspoloženje mijenja tijekom festivala vode. Obala Phnom Penha postaje more veslačke opreme, navijajuće gomile, plutajućih lampiona i noćnih tržnica. Timovi u usklađenim uniformama utrkuju se u dugim čamcima koji sjeku Tonle Sap poput živih strijela. Milijuni ljudi postrojavaju se uz obale rijeke, pretvarajući glavni grad u blistav karneval. No, Kambodža je također dom festivala koji potpuno iznenađuju putnike. Na selu, festival utrka bizona slavi kraj kišne sezone gromoglasnim sprintevima preko blatnjavih polja. Jahači se drže za snažne, jedva pripitomljene životinje samo užetom i ravnotežom, dok seljani viču s bambusovih postolja. A tu je i divovska parada lutaka u Siem Reapu, gdje djeca i umjetnici grade ogromne osvjetljene lutke i nose ih u povorci ulicama noću. Čitava susjedstva se pridružuju, pretvarajući grad u blistavu paradu mitoloških bića i folklornih duhova. Broj 1. Najskuplji grad u jugoistočnoj Aziji. Ako ste ikada sanjali o mjestu gdje vaš novčanik konačno može odmoriti, Phnom Penh definitivno nije to. Glavni grad je sve samo ne jeftin prema standardima jugoistočne Azije. Zapravo, dosljedno se nalazi među najskupljim urbanim središtima u regiji. Prema Nambeovoj ljestvici iz 2025. Phnom Penh je zauzeo 4. mjesto unutar regije udruženja zemalja jugoistočne Azije s indeksom troškova života od 36,9, a nadmašili su ga samo Singapur, Phuket i Bangkok. Istraživanje Mercera iz 2024. čak je rangiralo Phnom Penh kao drugi najskuplji grad u jugoistočnoj Aziji, odmah iza Singapura. Namirnice, najamnina i prijevoz brzo se zbrajaju. Jednosobni stan u centru grada lako može koštati između 450 i 650 dolara mjesečno. Obrok u tipičnom restoranu kreće se od 4 do 7 dolara,
dok jednostavna kava košta oko $2. Ove brojke čine se male dok se ne sjetite da prosječni Kambodžanin zarađuje daleko manje od toga, što Phnom Penh čini iznenađujuće skupim za njegove stanovnike. Ono što putnike najviše zbunjuje jest neravnomjerna raspodjela. Luksuzni trgovački centri i uvozna roba imaju cijene poput onih u New Yorku, dok su ulična hrana i lokalne tržnice pristupačne. Rezultat je grad u kojem možete pojesti zdjelu rezanaca za $1 za ručak i plakati nad kutijom uvoznih žitarica od $20 za večeru. To vas održava skromnima. Ako ste stigli do ovdje u videu, Kambodža vam je vjerojatno već potresla osjetila na više načina. Lajkajte ovaj video ako vam se svidio. Pretplatite se za još nevjerojatnih mjesta diljem svijeta i ne zaboravite podijeliti ovaj video sa svojim kolegama avanturistima.